prvi rođendan dječje kuće, 365 dana u vrijeme pandemije, ratova, gradilišta, potresa, ne znam čega sve ne, pravo vrijeme za dječju kuću. Ali evo, slavimo prvi rođendan, on puno znači u životu bilo kojeg djeteta, pa zamislimo koliko znači u životu jedne takve zgrade, jedne takve strukture kao što je naša. Rođendan slavimo kroz jedan lijep onako program, ali koji zapravo doživljavamo kao ovako bi trebala biti svaka subota, ne? Ovo je kao neka simulacija pravog rada. Tu je radionica izrade zelenih bombica, ovu Saharu ovdje nekako treba pozeleniti. Tu je bogat filmski program koji obilježavaju Disneyevi klasici u organizaciji Art Kina. Izvedba predstave Četiri godišnja doba na terasi u izvedbi gradskog kazališta Lutaka Rijeka. Radionica Art Attack, znači likovna radionica, radionica DJinga, pripovjedaonica za djecu bajkari, a u sve to akcija upisa u gradsku knjižnicu Rijeka za djecu za 25 kuna. Toliko će uskoro koštat kruh, tako da evo, ovo ti je godinu dana života s knjižnicom. Mi prodajemo stvari jer je prvi rođendan dječje kuće. Odlično. Šta prodajete, kure? Pokažite mi nešto. Konjiće, autiće, dinosaure, puzle. Svašta nešto. Da. Da. Po 100 kuna ali s parom, jel dana? Da. Koji broj je to? Joj. Ja mislim 34, 35. Ja ne znam točno. Piše li unutra? Da. 30, 33. Nakav transformer jednostavno i 15 kuna. Sintesajzer koji savršeno radi ima 999 zvukova, 99 kuna, to mi je najskuplja stvar, pa to je sve 10 kuna. Znači ovo to bi koštilo 5 kuna, avion od Hot Wheelsa. Za prvi rođendan smo pripremili radionicu Sit Bombica. Bazično je to da nam je zapravo cilj da djeca što više rade u glini. A super je ovo moment da malo onda pomiješamo glinu sa zemljom, sa sjemenkama i da napravimo Sit Bombice, odnosno bombice sa sjemenkama koje onda se dalje mogu koristiti da se zazeleni, da se zazelene neki napušteni dijelovi grada. Došli smo raditi kuglice koje ćemo posaditi, pa ćemo poslije staviti na picu. Ovo je origano, je tako? Mahni malo teti, mahni teti. Pošalju je pusu, a jednu pusu, jedan bačin. Tu nam je super, uživamo predivno vrijeme, puno djece, je tako, Noa? Danas imamo radionicu, likovnu radionicu iz ciklusa Art Attack, Put oko svijeta. Danas smo u Africi, dakle imali smo prošle dvije subote, jedna je bila Japan i jedna je bila Indija, jel da? A danas je Afrika, iduća nam je Meksiko i onda završavamo taj giro oko svijeta. A radimo afričke maske, znači koristimo kolaž i pozitiv-negativ tehniku da bi dobili nešto strašno ili lijepo. Pa za rođendan dječje kuće imamo dvije izvedbe predstave Četiri godišnja doba, koju inače igramo u dječjoj kući. Ovaj put smo se, s obzirom na lijepo vrijeme, smo se odlučili ipak vani, inače igramo tu u kontejneru takozvanom, a ovako sad imamo kazalište na otvorenom. To je priča predstava, interaktivna predstava u kojoj sudjeluju i djeca. Pričamo četiri priče i zanimljivo je što je to kamishibai, vrsta japanskog teatra, što bi značilo papirnata drama. E, sad ću ja staviti kapu. Čekaj, ovako, stavit ću kapu pa ćete mi vi reći kako mi stoji. Može? Da. Okay, ja da skinem da...
Radionica danas, evo, namijenjena je za sve one najmlađe, za djecu koja su zainteresirana za DJing i za skrećanje. Malo smo danas iskrećali, evo, i DJ-amo i oni zapravo uče na neki način neke osnove o tome, ono, što kao sve trebaju znati da bi možda sutra postali DJ i DJ-ice. Pa eto, ja sam imala danas priliku, zapravo tu sam s njima i evo, pomažem im da možda otkriju neke svoje talente i vištine. Učili smo sve koje možemo staviti efekte na DJ ploči, tipa možemo skrećati pa se to onako kao nekako se desi i tako nekakve, ili efekte neke, tipa da se uspori ili da je glas dublji ili tako nešto slično. Dječja kućo, znači ostani tako lijepo, vesela, ono, puna aktivnosti za djecu i mlade i za sve građane i ono, veselim se ostati tu i dalje i biti dio dječje kuće. Sretan rođendan, dječja kuća. Želim ti da se ovo oko tebe sve uredi, dječja kuća, da lijepo nikne trava i onda sigurno ćemo i mi kao Gradsko kazalište Lutaka pripremiti programe na otvorenom, na livadi i u prirodi. Sretan rođendan, dječja kuća. Želim lijepo sretan rođendan dječjoj kući i da se djeca jako lijepo zabavljaju u njoj. Prvi rođendan dječje kuće, godina dana, nije bila laka, nikom nećemo lagat. Reži, to je to.